Oči Hrvatske su, gospodine Milanoviću, uprte u vas. Imate te ovlasti. Recite ovoj HDZ-ovoj trgovačkoj većini, dosta je, lupite šakom u stol, jer vi imate taj temperament. Vi znate kao što treba napraviti. Ja mislim, svi ovdje ljudi misle. HDZ, mafija! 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 Pa to je opće poznato ovako. Molim vas, samo da još par riječi kažem, pa još ću dati priliku da dvoje, troje ljudi govori. Ovdje, znači, sve je sada poznato. Ponavljam, mi građani, ljudi, nećemo prihvatiti ove odluke. Mi ćemo nastaviti otpor. Oni misle, mi smo to izglasali, sad idemo dalje, nema problema, znate. Ma, znate što? Što nas čvršće stišete, mi ćemo žešće odgovarati. Tako je. Poručujemo Plenkoviću odavde da gura Hrvatsku opasu na ulicu, preuzima na sebe odgovornost jer ljudi gube živce. Ne daj Bože da... Plenkoviću odlazi! Plenkoviću odlazi! Plenkoviću odlazi! Plenkoviću odlazi! Plenkoviću odlazi! Plenkoviću... Nažalost, nema se ništa novoga reći jer svi sve znamo. Već dugo znamo, a danas smo to doživjeli kao krunu jedne bezočnosti, jedne laži, jednog nasilja i terora, gdje vlast minorizira narod, gdje ga prezire, gdje ne drži do njega ništa, gdje mu laže. Prema tome, sve je posve jasno i ne trebamo se čuditi ničemu. Oni ne vladaju, oni slušaju, oni nisu demokrati. Da su oni demokrati, oni bi primijenili demokratske pravila i principe u odlučivanju, u raspravama. Oni slušaju naredbe izvana i provode ih, a nama se prikazuju kao neki demokrati i tobože nekakvi narodni ljudi. Oni su protunarodni ljudi, oni su zlodusi na ovome trgu. Zloduhe treba protjerati i oni će sami za par godina završiti tamo gdje im je mjesto, u Remetincu, ako prežive.